S idućom plaćom znatno je povećan limit Dubrovačke bolnice s 13 na 15,5 milijuna kuna. Ravnatelj Mario Bekić kaže kako je to svojevrsno priznanje svim djelatnicima i njihovoj borbi s koronavirusom. Znači, ono na što smo cijelo vrijeme ukazivali, zapravo se u 11. i 12. mjesecu konačno i dogodilo i vjerujemo da će situacija ići zaista prema naprijed. Do sad je bolnica imala limit na 13 milijuna kuna. Samo za isplatu plaća, pojašnjava ravnatelj, osobno je morao intervenirati prema Hrvatskom zavodu za zdravstveno osiguranje, ustanovi koja financira bolnički sustav u Republici Hrvatskoj, posebno u općim bolnicama jer je vlasnik kliničkih bolničkih centara država, pa imaju uvijek osigurana sredstva, dok je u općim bolnicama to malo teže. Mi ovisimo o izvršenju. Naše izvršenje, dijelovi izvršenja do sada nisu bili ni realno prikazivani, ni prihvaćeni. Iako su ljudi radili, bio je problem izražavanja tih troškova, njihove evidencije i očekujemo da će ta sredstva zaista poboljšati financijsko stanje bolnice. Jasno, cijene zdravstvenih usluga ostaju i dalje neprimjereno niske. Kao primjer, Bekić navodi operativni zahvat koji je radio proteklog tjedna. Pacijentica 86 godina je dobila jedan primjer suvremene osteosinteze kuka s kojom danas već pacijentica sjedi u krevet, sutra ćemo je vertikalizirati. Sredstvo koje sam ja utrošio i cijena samog zahvata je 12.000 i 500 kuna, a od osiguranja je bolnica dobila 12.000 kuna. Što znači da smo već u minusu i pored svih administrativnih postupaka koje sam napravio, znači nisam uspio pozitivno poslovati, samo na primjeru te pacijentice. Povećanjem limita pritisak na djelatnike bolnice trebao bi biti manji, što bi se u svakom slučaju u konačnici trebalo reflektirati i na pacijente, to jest povećanje kvalitete usluge u bolnici koja je, kako kaže ravnatelj, već na zavidnoj razini.